I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Danas imamo nešto vezano za stripove, točnije Zagora, kao što ste vjerojatno procijenili po naslovu. Klijemo cijeli komplet Zagor korijena i napravit ćemo malu recenziju. Dakle, ovo je meni jedna, iskreno da vam budem, od najboljih Zagor serija. Vrlo je kratka, malo je skuplja za skupi, 25 kuna strip za 62 stranice, mislim tako nešto. Da, 62 plus mali bonus. Ali evo ga, ali je u boji i stvarno je lijepo, posebno evo u zadnjem broju se baš lijepo vide te boje. Ali evo ga, stvarno lijepi komplet, svako bi preporučio, ja sam ovo većinom kupio, ako gledate moj kanal po paketima gdje možete za 25 kuna ili 30 dobiti dva korijena plus jedan Zagor Color. Najbolje moguće, većinom su brojevi 1, 2, 3, 4, 5, 6 u tim paketima, tako da može se sve skupiti. Ja sam imao prva 4 iz paketa i zadnja dva sam kupio na Interliberu po 15 kuna komad. Ali eto ga, nedavno sam dovršio ovaj serijal tako da sam ga pročitao cijelog. I odlučio sam napraviti malu recenziju, zato što je stvarno Zagor mi, inače drag mi je. Ima nekih epizoda koje su mi stvarno wow i to su većinom one sa nadprirodnim ili evo najdraži zlikovac mi je Hellingen i takve stvari. Ali evo ga, ovo je više klasično. Klasični Zagor, ali priča dublju priču o tome kako je zapravo Zagor postao Zagor. Kako je mladi Pat Wilding, koje je njegovo ime, postao Zagor Tena i Duh sa sjekirom. Eto ga, krenuti ćemo od prvog stripa, što je Clearwater. Dakle, naslovnica većinom sve govori, imamo njega, on je veliki bad guy u ovom serijalu, točnije barem na početku. I ovdje imamo kolibu Zagorovu dok je bio dijete kako gori. Dakle, njegov tata je bio vojnik i on je bio u ratu i najvišeg čina je bio osim njegovog kapetana koji je vodio to sve. I kapetan je umro protiv Indijanaca i on i zatim je došlo na tatu od Zagora da se brine o vojsci. Vojska ga nije slušala i pobili su pleme Indijanaca koji su bili miroljubljivi. Ovaj ovdje se naljutio zbog toga jer on je mislio da je tata to naredio. Došao ga je, kao što vidite, i zapalio im je kolibu. Mama i tata Zagorovi su umrli, u tom, evo, s ovom ovdje tužnom slikom. Nastavili su se boriti, ali nisu uspjeli. Ubili su ih, kao što vidite, on ih je ubio. A Zagor je pobjegao. Dakle, to je većinom prvi strip ovaj, koji je vrlo dobar, mene uvukao u serijal. Zatim drugi koji je isto dobar, Zakletva. Dakle, ovdje upoznajemo ovog ovdje lika, Wandering Fitz, ili Wandering Fitz, kako god hoćete. Dakle, on je, on pomaže Zagoru, on ga je naučio raznim stvarima i tako i na kraju odu u cirkus gdje on radio. I imaju nekakvih problema, tamo je cura od Fitzija i tako, ali uglavnom to riješe i odu. To je bilo ovako nekva fora, dio u njegovom životu, odrastanje. Između svakih ovih stripova je razlika, ja bih rekao, 50 godina većinom, ova dva su manja razlika, ali i tako. Zatim imamo treći strip koji ima ovu odličnu naslovnicu, Demon Ljudožder, gdje Zagor, kao što vidite, već je dosta stari nego ovdje mali, gdje umire vlasnik cirkusa, kojeg jako volio Zagora, oni su bili jako dobri, svi skupa, imao to raznu izdaju i tako. Imamo tog demona Ljudoždera. Kasnije otkrimo da je to čovjek koji je živio u pećini, koji je postao Ljudožder. Ali eto, to su sve stvari kako je Zagor rastao kroz život. Ali eto, i tako je upoznao razne ljude, imao bijes, kada napokon, njemu je cijelo vrijeme misija bila riješiti njega, ovog tu lika. U bijesu on to napokon i uspije napraviti, ubije njega, ali u procesu umire Fitzi. Što je jako tužno, ali eto, moralo se dogoditi, kao što vidite u ovoj ovdje sceni. Crteži su predivni svakako, ako volite lijepe crteže u stripovima, ovo bi serijal kojeg bi svakako preporučio. Ali evo ga, prelazimo na zadnja dva. I oni su ovako malo više, osjećaju se više premium kvalitete, malo nije onako, se vidljivo, evo, ne znam koliko se vidi, nije sjajna naslovnica, nego baš je onako premium product se osjeća. Ali eto ga, Sveta pećina gdje on već odrasta, sam je i tako, upoznaje ženskog indijanca, zaboravio sam kako se kaže, oprostite na tome, s kojom se zaljubi i ode u Svetu pećinu kod
ove ovdje kao vještice, koja mu pomogne naučit ga sve i svašta i pripremi ga na sve. I oni se zapravo bore, ovaj orao koji postane Zagorov simbol zbog nje i ovo je zlo koje su oni riješili. To je bio peti broj, možda malo slabi po meni, ali i dalje dobar. I zatim imamo šesti broj, gdje stvarno napokon čujemo ime Zagor Tenaj, Duk sa sjekirom. Dakle, ovo je isto jako dobar broj. Tu je možda čak crtež, boje su najefektivnije. Dakle, imamo na početku nekakav ovako. Naučimo da su Indijanci poludili, da je Zagorov prijatelj koji ga je naučio skakat po lijanama umro iz cirkusa. Evo ovdje vidite tu scenu. I uglavnom mi otkrijemo da su Indijanci poludili. Indijanci su krenuli napadat obične ljude, kao što vidite, zato što su dojeli novu poglavicu koji nije miroljubiv. I Zagor je odlučio da on to mora riješiti, da on mora biti onaj koji će rješavati stvari između bijelaca i Indijanaca, koji ih zovu stripu. I eto, tako spasi stare prijatelje. Oni ga nauče svemu i svačemu još i naprave ludu scenu gdje naprave mu kostim, njegov poznati Zagorov kostim. Ajak ga nauče da se deru, ne znam, sve i svašta, tu dobije ime i tako. Ljeto imamo ovog zlog poglavicu i zatim imamo grmljavinu. I evo ga, imamo ovu njegovu pticu i ovo je dalje odlična scena, odlična borba, kako je Zagor postao Zagor, neću vam to spoilat u slučaju da hoćete pročitat. Ali sve u svemu, ovaj serijal Zagor Korijen je meni jedan od najdražih Zagor serijala ikad, posebno evo, možda je malo visoka cijena, to je šteta, ali ako nađete u paketima kao ja ili na popustu, stvarno nije loše, stvarno... Nije preskupo, jako su dobri stripovi, stvarno svako bi preporučio, kraći jesu, ali evo ga, stvarno jako dobro. Ne vrijedi vam toliko kupit, ne znam, samo treći broj ili samo četvrti i peti. Ovo je stvarno serijal u kojem bi preporučio da imate sve po redu, jer iako imate na početku svakog stripa ovdje malo što se dogodilo, mali sastavak, ali da... Evo, stvarno, ako možete naći, svako bi preporučio, ako volite dobru priču, ako i malo volite Zagora, svako bi preporučio, a posebno ako volite lijepe crteže. Ali eto ga, to će biti to. Htio bih da mi napišete u komentarima vaše mišljenje o Zagor Korijenima i serijalu. Pišite koji vam je najbolji broj u ovome ili i najlošiji. I evo ga, što ste vi pročitali od ovog serijala i što sve ukupno mislite o njemu. Meni je stvarno jedan od najboljih Zagorovih. Ali eto ga, to će biti to od mene, stvarno se nadam da ste uživali i vidimo se u nekom sljedećem videu. I pozdrav, bok!